nikad nisam osjećala da me moj izgled ili fizički izgled izdvajaju od drugih. U svijetu opsjednutom savršenstvom neka tijela postaju živi paradoksi, krhka, a neslomljiva, blijeda, a nezaboravna. To nisu mitovi ni fotošopirane slike, već stvarni životi oblikovani bolešću, umjetnošću i nemogućim standardima. Što se dogodi kad ljudsko tijelo gurne samo sebe do ruba nestajanja? Broj 20. Rachel Farrock. Nekad živahna glumica, Rachel Farrock doživjela je stražan zaokret kada ju je anoreksija stegnula toliko jako da je težila jedva 18 kilograma. Godine 2015. preslaba da bi hodala ili disala bez pomoći, objavila je očajnički video u kojem je molila za pomoć. Svijet je čuo, donacije su počele pristizati, a njezin put oporavka postao je simbol ljudske izdržljivosti. Rahealina priča ne govori o taštini, već o preživljavanju, o trenutku kada jedan čin ranjivosti može usamljenost pretvoriti u nadu. Broj 19. Isabel Caro. Isabel Caro postala je sablasno lice anoreksije kada je imala hrabrosti pokazati svoje izgladnjelo tijelo u talijanskoj kampanji iz 2007. pod nazivom No Anoreksija. Imala je samo 28 godina kada je preminula 2010. s težinom oko 29 kg. Ipak, njezina je hrabrost tragediju pretvorila u aktivizam. Isabel je natjerala modnu industriju da se suoči s vlastitom tamom, pokazavši da se iza svake savršene slike krije nevidljiva borba. Njezina posljednja ostavština nije bila fotografija, već upozorenje koje se ne može zaboraviti. Broj 18. Dita Von Teese. Poznata kao kraljica burleske, Dita Von Teese izgradila je carstvo na eleganciji, disciplini i steznicima. Njezin silueta, isklesana vintage modom, a ne izgladnjivanjem, postala je majstorska lekcija samokontrole. Pretvorila je steznik iz simbola ograničenja u čin osnaživanja. Iako joj je struk gotovo nestvarno uzak, Dita je oduvijek odbacivala ideju nezdravih ideala, slaveći samopouzdanje umjesto mršavosti. U svijetu koji zahtijeva konformizam, dokazala je da senzualnost i prihvaćanje sebe mogu postojati zajedno, izvedba po izvedba, oblinu po oblinu, poza bez isprike po poza. Broj 17. Abby Solomon. Abby Solomon rođena je sa sindromom marfanoidno-progeroidno-lipodistrofije, genetskim poremećajem toliko rijetkim da ga dijeli tek nekolicina ljudi na zemlji. Njezino tijelo jednostavno ne može pohraniti masnoću. Dok drugi broje kalorije, Abby broji trenutke, jer svaki dan je borba za energiju, stabilnost, normalnost. Liječnici su se nekoć mučili i samo s imenovanjem njezine bolesti, ali Abbyina otvorenost pretvorila je misteriju svijest. Ne skriva svoj izgled, ponosno ga nosi. Time podsjeća svijet da se snaga ne mjeri veličinom, već voljom da živiš bez isprike. Broj 16. Ruth Lujan. U svijetu opsjednutom ekstremima, Ruth Lujan hoda po oštrom rubu između discipline i umjetnosti. Meksička balerina i izvođačica postala je poznata po nevjerojatno uskom struku, postignutom ne bolešću, već godinama treniranja sa steznicima i jačanja trupa. Njezine fotografije djeluju gotovo nestvarno, figura kao iz viktorijanskog portreta, koja udahnjuje život stoljetnoj estetici. Ipak, iza svake elegantne poze stoji izdržljivost, bol, pritisak i preciznost. Rutino tijelo postalo je njezino platno, dokaz da ljepota nije uvijek prirodna. Ponekad je stvorena nemilosrdnom kontrolom. Broj 15. Valeria Levitin. Visoka nešto više od 1 metra i teška jedva 25 kg, Valeria Levitin postala je poznata kao najmršavija žena na svijetu, titula koju nikada nije željela. Njezina borba s anoreksijom počela je u djetinjstvu kad je obsesija njezine majke dijetama prerasla u doživotni strah. U odrasloj dobi Valerijin odraz u ogledalu postao je i upozorenje i rana. Putovala je po školama kako bi učenicima pokazala kako izgleda istinsko izgladnjivanje, šaptajući: ovo nije lijepo.
Iako je preminula 2013. njezina ostavština ostaje kao živi odjek svake neizgovorene istine o savršenstvu i boli. Broj 14. Christian Bale. Kako bi se pripremio za film The Machinist 2004. Christian Bale izgladnjivao se do koštunjavih 54 kg, izgubivši više od 60 u samo 4 mjeseca. Njegovo upalo lice, drhtave ruke i šuplji pogled učinili su izvedbu nezaboravnom i zastrašujućom. Kasnije je vratio kilograme za Batman Begins, pretvorivši se iz duha u junaka za manje od godinu dana. Njegovo tijelo postalo je živi instrument umjetnosti, oblikovan obsesijom i snagom volje. Ja sam je priznao rizik, rekavši, to nikome ne bih preporučio. Bio je to dokaz da posvećenost i opasnost ponekad dijele isti obris. Broj 13. Maria i Katie Campbell. Samo jedan komentar o težini kada su imale 11 godina promijenio je sve za britanske blizanke Mariju i Katie Campbell. Ono što je započelo kao dječja nesigurnost pretvorilo se u smrtonosni pakt, neizrečeno obećanje da će biti mršave zajedno, bez obzira na cijenu. Njihova priča, otkrivena u reportaži Maila Online iz 2011. razotkrila je skrivenu brutalnost dijeljene anoreksije. Svaki dan postao je ogledalo međusobne patnje, svaki povratak bolesti odraz ljubavi iskrivljene obsesijom. Danas otvoreno govore o oporavku, dokazujući da se i najdublji pakt s tamom može prekinuti hrabrošću i vremenom. Broj 12. Eliana Ramos. Eliana Ramos bila je zvijezda u usponu na modnoj sceni Urugvaja, mlada, graciozna i činilo se predodređena za slavu. No ispod glamura krila se iscrpljenost, glad i pritisak da ostane nemoguće mršava. Godine 2007, sa samo 18, Eliana je umrla od zatajenja srca povezanog s pothranjenošću. Samo nekoliko mjeseci nakon što je njezina sestra, Louiselle, doživjela istu sudbinu na modnoj pisti. Njihove smrti potresle su modnu industriju, natjeravši dizajnere i agencije da preispitaju cijenu savršenstva. Elianina priča postala je tiha revolucija, bolni podsjetnik da ljepota temeljena na uskraćivanju uvijek dolazi s previsokom cijenom. Broj 11. Natalija Žultajeva. U Rusiji njezino je lice postalo sablasni simbol toga kako nevidljiva bol može postati smrtonosna. Natalija Žultajeva godinama se borila s anoreksijom, a njezino se tijelo smanjivalo dok nije težila manje od djeteta. Njezine su se fotografije širile forumima, izazivajući bijes i tugu. Neki su ih vidjeli kao upozorenje, drugi nisu mogli odvratiti pogled. Iza viralne slike nalazila se žena koja je tražila pomoć, ali je pronašla osudu. Natalijina priča podsjeća nas da poremećaji prehrane ne troše samo tijelo, oni troše i način na koji ih svijet odlučuje gledati. Broj 10. Jeremy Gilitzer. Ljepota je nekoć definirala Jeremya Gilitzera. Bio je model s oštrim crtama lica i besprijekornom građom. No iza bljeska fotoaparata vodio je rat koji malo tko može vidjeti. Prožet anoreksijom i bulimijom, Jeremyevo tijelo počelo je nestajati pred očima svijeta. Čak i dok se njegova građa urušavala, čvrsto se držao slike za koju je mislio da je mora održavati. Kada je preminuo 2010. u 38. godini, njegova je priča srušila stereotipe o muškarcima i poremećajima prehrane. Jeremyjeva ostavština ne govori o gubitku, već o osvještavanju, dokazujući da tišina može biti jednako smrtonosna kao i sama bolest. Prije nego nastavimo, vrijedi se zapitati zašto mršavost ima toliku moć nad nama. Kroz stoljeća značila je čistoću, ljepotu, kontrolu, pa čak i uspjeh, ali ispod svakog značenja krije se ista potraga. Potreba da budemo viđeni i prihvaćeni. Kultura određuje kako se naša tijela prosuđuju, gradeći nevidljivu vagu koja jednako mjeri vrijednost i težinu. Pa reci mi, misliš li da naša obsesija savršenim tijelom dolazi iz društva ili iz nečega dubljeg u nama? Broj 9. Karen Carpenter.
Njezin glas bio je poput svile i sunčeve svjetlosti, čist, prepoznatljiv, jedinstven, no iza svake savršene note Karen Carpenter polako je nestajala. Kao polovica dua The Carpenters postala je lice pop harmonije 1970-ih dok je potajno vodila bitku s anoreksijom. U doba kada poremećaji prehrane gotovo nisu bili shvaćeni, Karenin gubitak težine smatran je tračem, a ne vapajem za pomoć. Godine 1983. umrla je u dobi od samo 32 godine nakon što joj je srce otkazalo zbog godina pothranjenosti. Svijet je tugovao, a medicina je napokon obratila pozornost. Karenina smrt postala je prijelomna točka, prisilivši društvo da se suoči s posljedicama kada se ljepota i očekivanja sudare. Broj 8. Valerija Lukjanova. Zvali su je živa Barbie, živa iluzija plastičnog savršenstva. Fotografije Valerije Lukjanove djelovale su nestvarno, kristalno plave oči, porculanska koža i struk nalik lutkinom, koji je prkosio proporcijama. No Valerija tvrdi da je sve stvarno, osim povećanja grudi. Svoju je sliku izgradila kroz disciplinu, duhovnu praksu i fascinaciju preobrazbom. Za neke je simbol kontrole nad vlastitim tijelom. Za druge, dokaz dokle kultura ljepote može pogurati maštu. Bilo da je obožavana ili kritizirana, Valerija se pretvorila u umjetnost, brišući krhku granicu između fantazije i stvarnosti. Broj 7. Anne Ward. Kada se Anne Ward prvi put pojavila u emisiji America's Next Top Model, internet nije mogao povjerovati u njezine proporcije, 1,9 metara visine i struk toliko uzak da su ga sučeve ruke gotovo mogle obuhvatiti. Ono što je počelo kao šok, ubrzo se pretvorilo u okrutnost, dok su je kritičari nazivali previše mršavom da bi bila lijepa. Ipak, Anina tiha otpornost pretvorila je to ispitivanje u pobjedu kada je osvojila sezonu 2010. Kasnije je iskoristila svoju platformu kako bi izazvala iste standarde koji su je ismijavali. Anne je dokazala da ranjivost može biti snaga i da ponekad ono što te čini drukčijom postaje tvoja najveća moć. Broj 6. Cathy Young. Cathy Young drži rekord koji graniči s nevjerojatnim. Njezin struk mjeri samo 38 cm, manji od većine ljudskih vratova. Cijelog života obožavateljica viktorijanske mode počela je nositi uske steznike u svojim 40-ima i nikada nije prestala. Desetljećima kasnije, njezin stegnuti oblik postao je i legenda i kuriozitet. Za Cathy to nije bilo pitanje taštine, već zanata, discipline i odanosti eleganciji jednog doba. Kritičari su vidjeli obsesiju, ona je vidjela umjetnost. Njezina silueta podsjetnik je da neki ljudi ne preoblikuju samo svoja tijela, već i samu povijest, jednom zategnutom vrpcom. Broj 5. Michele Köpke. Iz Berlina Michele Köpke provela je godine oblikujući svoj struk u nevjerojatnih 40 cm svakodnevnim nošenjem steznika. Ono što je počelo kao divljenje starinskoj ljepoti, ubrzo je postalo način života. Svaki dah, svaki pokret oblikovala je disciplina i stisak. Liječnici su je upozoravali na oslabljene mišiće i pritisnute organe, no Michele je to vidjela drukčije, kao živi eksperiment samokontrole. Njezina sitna figura podijelila je javnost. Je li to umjetnost ili samo ozljeđivanje? Za Michele to je bio identitet. Dokaz da predanost, ma koliko ekstremna bila, može oblikovati i tijelo i sudbinu. Broj 4. Joanna Spangenberg. Rumunjska manekenka. Joanna Spangenberg šokirala je svijet svojim prirodnim strukom od 20 inča i bokovima od 32 inča, omjerom toliko ekstremnim da se činio digitalno izmijenjenim. No Joanna je inzistirala da to nije rezultat dijete ni operacije. Jedem 3 obroka dnevno, rekla je novinarima. Ovo je jednostavno moje tijelo. Neki su to nazvali čudom genetike, drugi simptomom nemogućih ideala ljepote. Kako god bilo, Joanna je postala simbol toga da fascinacija savršenom figurom nikada uistinu ne nestaje. Njezina pojava izazvala je pitanje što je stvarno, što estetsko, a što ono u što svijet odluči vjerovati.
Broj 3. Tom Staniford. Rođen s MDP sindromom, rijetkim genetskim poremećajem koji spriječava pohranu masnoće, britanskom biciklistu Tomu Stanifordu rečeno je da njegovo tijelo nikada neće izdržati vrhunsko natjecanje. Dokazao je suprotno. Unatoč mršavom okviru i krhkom izgledu, Tom je neumorno trenirao, vozeći za britansku parabiciklističku reprezentaciju. Njegovo stanje uzrokuje stalni umor, gluhoću i vidljivu mršavost, no on vozi kao da prkosi samoj biologiji. Tomova priča ne govori o tragediji, već o prilagodbi. On je preoblikovao značenje snage, dokazujući da moć može postojati i u najlakšem tijelu. Broj 2. Lizzie Velasquez. Kad se Lizzie Velasquez rodila, liječnici su rekli da nikada neće hodati, govoriti niti voditi normalan život. Rođena s marfanoidno-progeroidno-lipodistrofičnim sindromom, njezino tijelo ne može pohranjivati masnoću zbog čega teži jedva 27 kg. Godinama su je neznanci ismijavali na internetu kao najružniju ženu na svijetu. No, Lizzie je odbila nestati u sramu. Svoju je bol pretvorila u svrhu, postavši globalna motivacijska govornica i aktivistica protiv zlostavljanja. Njezin TED Talk nadahnuo je milijune, podsjećajući svijet da se vrijednost ne mjeri izgledom, već hrabrošću da ustaneš kad ti svi kažu da ne možeš. Broj 1. Eugenia Cooney. Eugenia Cooney stekla je slavu na YouTubeu, objavljujući tutoriale o šminkanju i holove gotičke mode. No iza njezina nježnog glasa i raskošnog stila, gledatelji su vidjeli nešto zabrinjavajuće, njezinu ekstremnu mršavost. Zabrinutost se pretvorila u javni apel dok su je obožavatelji molili da potraži pomoć. Godine 2019. nestala je s platforme, da bi se kasnije vratila u dokumentarcu Shaneya Dawsona, koji je otkrio njezin put oporavka. Eugenijina priča ističe novu granicu ranjivosti, onu u kojoj se osobna borba odvija pred milijunima. Ostaje i slavna i kritizirana, podsjetnik da slava može pojačati ne samo talent, već i bol. Ove priče nisu o zavisti, već o razumijevanju. Svaki krhki okvir skriva otpornost, svaki ožiljak borbu za život. Pa reci mi, nakon svega što si vidio, jurimo li za ljepotom ili bježimo od nečega mnogo dubljeg u nama samima?